Koliko znamo, on je podnio ostavku. Mi ne mislimo da treba podnijeti ostavku. I mislimo da bi svi trebali razmisliti što učiniti da gospodin Pejaković odustane od svoje ostavke. Jer je radio izvrstan svoj posao. I okolnosti ga koje su ga ponukale da podnese ostavku bi trebale biti promijenjene i otklonjene. I to bi trebali učiniti svi. Od ministrice do premijera, predsjednika Republike i predsjednika Sabora, uključujući i predsjednike nadležnih odbora. Jer doista, riječ je o činjenici da je gospodin Pejaković podnio ostavku iz iznimno moralnog razloga, a na osnovi očekivanja i zahtjeva koji nemaju tu vrstu iznimnosti, kao što je njegova ostavka.